praktično stvar je u tome da je to tebi ili vama, to je tebi, to je jedino tebi problem. Svima drugima je to i šta znam, prihvaćen si i simpatično i sve, ali tebi to ne pomaže baš puno u tim trenucima jer ti objektivno da dvoje ljudi tamo nešto šapće nakon razreda ili gdje si ti imao problem, ti kontaš pričaju 100% o tome. A mogu pričati o hajduku, jeli? Dakle, meni je u školi osnovno je to bio mali problem. Mali. Gotovo nikakvi. Jer si ti od prvog do sve do kraja škole, do osmog razreda, si sa istim učenicima, uglavnom tek u petom mijenjaš profesor. Ti si doma. Jel tako, onaj prelazak iz osnovnog u srednju školu, a pogotovo iz drugog u treći, gdje se mijenjalo tad u ona naša... Ta generacija Šuvarova, da? Pa i u tvojoj, vjerojatno. Da, ja sam malo mlađa, od tebe se sjećam. Tad je problem, ja se sjećam toga i to je ono vrijeme kad te interesiraju i... Djevojke. Osim gitare i kopačke, i djevojke su te zanimali. Lijepo to čuti. Kad ti, ja se sjećam ti prvi dana, ti se upoznaješ sa učenicima svojim i ti pričaš kroz normalno. Ali kad te prozove, onda je to koma. Ja se sjećam profesorica Hrvatsko koja je bila super. Ona je, hvala Bogu da te ne pita ništa u prvi par sati jer ste... tek došli, ali ona, ja se sjećam, prozivala je ne po imenima čak, nego po ulici gdje stojiš, ko je trebao čitat nešto. Kad se radi gradivo, ona je htjela čut kako se čita, jeli? I ja sam se tresao tada, samo da me ne prozove, i onda ona mene prozvala. I onda ono, svi me već znaju, muk, jeli, ništa, ništa. Nema jednostavno tona, jeli? Ona čak misle da ja nju zezam, jel? I kasnije, to je stvarno... To je velik problem u tim godinama. Dobro, s obzirom na svoju nogometnu karijeru, selio si se i svijetom. Jesi li mucao i na engleskom i, ne znam, govorići neke druge strane jezike? Pa meni je to najveći problem bio u Hrvatskoj, dakle. Pogotovo sam ušao u fazu gdje je to problem ako je emisija live. Ako je emisija gdje se snima nešto, pogotovo tada nije ni bilo ni toliko televizijskih emisija u ovom nogometu, ni toliko medija. Tako, ako te neki novinar, reporter pita nešto za intervju pisani, to nije problem. Tako, ako je problem čak i na radiju s onim malim diktafonom, to možeš, s mikrofonom, ali kad je kamera, a nije live, isto imaš jedan ti backup, jel tako, možda ćemo ponovo snimiti, jel? Ali ako je live, onda je to problem. Sve je problem glave, bar je meni to bilo. Sa dolaskom u ovom Njemačkom je bio velik problem. Pogotovo kad me stavilo za kapetana ekipe. A koliko god mi je to bilo drago, toliko sam i bježi od kapetana. Jer kapetan uvijek pred nekim ljudima treba nešto reći, pred sponzorima, pred nekom skupštinom. Jeli? A ti ću još njemački kojeg ne znam. Baš sam s Marinom priča. Super je meni bilo na hrvatskom i na engleskom. Znači, na engleskom gdje ja znam ako trebam reći tomorrow, sutra recimo. I ja se pripremim prije, ja znam da ću mi za pet riječi ja moram reći tomorrow i da će mi to biti t problem. Onda ja kažem the next day recimo. A u njemačkom nisam ima tu alternativu. Ja mogu reći samo da smo... Moguće samo da smo tijekom terapije sa Slavenom imali svega petodnevnu terapiju, a ne 12 dana. Ti si imao ubrzani tečaj. On je genijalac koji je sve za 5 dana završio. Potrošili smo dvije videokazete samo na intervjuima. Mi smo tijekom terapije samo intervjuje vježbali. Jer mi je to bio najveći problem. Ovako u komunikaciji sa nepoznatim, sa poznatim, nije imao problema. Ali čim je došla kamera, sve je palo. Ti se mene uopće ne bojiš. Šta je zanimljivo, zbog čega govorim da je stvar glave, a sve je stvar glave, tako? Dakle, sjećam se kad sam išao već u Englesku, onda je tamo puno medija, pričaš svaki dan, pa mi se malo poslije rodio sin, pa sam bio kod doktora prije toga, ja bi da je to sve se nekako posložilo, da je meni to bilo puno lakše. Ali, recimo, bio sam pozvan, tad je emisija bila sportska jedna, gdje su bili golovi, kao ona sportska srijeda. Kao recimo Eurogol prije što je bio tako. I bio je komentator, me zvao 7 dana prije da dođe na tu emisiju kao gost. A reprezentacija je igrala tada. I ja se sjećam te emisije, to je bila koma. Možda vi još imate u arhivi. Žao mi što te ne možemo sad posramiti. A gledaj šta je glava. On je mene zvao recimo 10 dana prije. Slavene i tako se igra reprezentacija, jer možeš sad trebno odvojiti za doću. On je meni čak drago. On je, nema problema, dolazim. 6 dana prije, sve okej.
5 dana prije, čim sam ja prvi put promislio. Da treba. A šta ako? Gotovo je. 4 dana prije možda ću zamucnit. 3 dana prije zamucnit ću 100%. Uh-huh. 2 dana prije neću ići. Ne, to je tako. To je tako. To je tako, to je istina. I dođem na emisiju i... To je ono, blockbuster. Sve je stisnuto. To je borat. Dobro, rekli ste, Slaven je bio... Stisnuto je sve ovdje, stisnuto je u grlu. Baš je stisnuto. I onda sam se odlučio... Ne, ja sam prije bio kod vas. Prije toga sam bio. Ali si, nisi možda vježbao, jer ja sam čula da je, kako ide, KDK, koja je šifra? Da, KDK, konstantno, dosljedno i kontinuirano. Tu si negdje si griješio. Mi smo se češće viđali ovako po jedan dan i tako. Tako ja nisam napravio terapiju cijelu kod doktora jer sam morao otići u London, potpisao za ovaj West Ham. Pa sam se vratio. Onda radi toga sam ja s doktorom nastavio terapiju. Pa ja čak i danas, kao smo mi veliki prijatelji, on je najprije veliki čovjek. I Tatjana, da ne govorim stručnjaci. Dakle, ja i dan danas kako mi imamo... super odnos, kako mene puno ljudi zove i pita broj doktora. Mm-hmm. Je li tako mi i dan danas vršimo terapiju kroz nekakvu priču. Znači, gledatelji više ne moraju brinuti kad je nekakav izravni prijenos, ako ti netko stavi krušku pod lice, ti ćeš to odraditi, ne moramo se preznojavati. Nije meni to, meni je drago, je li nije mi više problem. Ali to doista jako, tako, više vjerujem da se počeo sam ucati. Ja sam garantirano i u ovom razgovoru par puta zamucnio, a to je 100%, Bože moj. Nisi ali... zamucno, ili si to dobro prikrio? Jesam, samo vi to ne... Ja se kladim da Marina mene primijeti. Kao što ja primijeti nju ili neke ljude. Recimo, ja sam gledao, on se neće ljutit. Recimo, Džibon isto ima problem koji je bio prije. A ti ne znaš da ga ima. Da, to je i ne znam. Još moji prijatelja. A to ljudi koji mucaju... A vi imate te senzore posebno, dobro osjetiš. Ovaj muca. Je li tako? Vi 100% to? Da. Ali Novoselijevo, vi ste pomogli ste Slavenu Biliću. Lako je njemu kad je poznati nogometaš i izbornik. Kako običan smrtnik dođe do logopedske, dakle, odjela opće bolnice? Pa vrlo jednostavno, vrlo jednostavno. Kredit mora dići? Ne treba nikakav kredit dignuti. Ide kod svoga liječnika koji me napiše uputnicu. Sve ide preko Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Jedno što je problema, to je da si ljudi koji nemaju osiguran smještaj, bilo rodbina, bilo prijatelj i tako dalje, moraju platiti ovaj. Dobro, znači, Da. Evo ga, i Slaven je rekao, vi se čujete jer ste postali dobri prijatelji, ali danas Tatjana postoje i različita čuda tehnike, tako vi možete pomoći i iščekirati. Tako je, pomoću Skype-a koristimo, evo ga, i računale, sve te moguće internetske veze, pa tako ne mora nam direktno osoba doći na kontrolu u Varaždin, nego to možemo raditi ovako i na daljinu, što nam svakako olakšava to održavanje tehnike, nekako te kontrole, kako oni funkcioniraju u svakodnevnom životu. Pa onda kad se vidimo, onda je to puno jednostavnije, lakše za savjetovati. Dakle, Marina tu ima u blizini i Mladena, tu je i Skype i Varaždin. Slavene, ako i ti ne znaš, mi te stalno gledamo i motrimo, ali za sada možemo reći da si odličan učenik i u ovome. Želimo ti puno uspjeha privatno, da te počnem sad pitati o djevojci, vjerojatno bi počeo mucati, ali to ćemo ostaviti Slavena za neku drugu emisiju. Hvala ti što si došao i nadamo se, dragi gledatelji, da smo vam približili problem mucanja. Dakle, ništa nije nerješivo, postoje ljudi koji znaju, vi se samo trebate odlučiti, nadam se da smo vam pomogli. Doviđenja.